Dobar vam dan, počinje Planet 3. U današnjoj emisiji govorimo o trkačkoj utrci na Drenovi, modnoj reviji na Trsatskoj gradini, a na samom početku najavljujemo jednu međunarodnu manifestaciju koja će sljedeći tjedan u Rijeci okupiti 300 djece iz cijelog svijeta. Sve se to zove Međunarodni susreti mladih za kreativnost i mir. A više će nam reći direktorica tih međunarodnih susreta, ovako je jedna titula, Nana Gulić. Nana, dobar dan. Dobar dan, hvala. I dvoje učenika 7. razreda osnovne škole Milan Brozović Cuculić, koji sudjeluju kao domaćini, Daniel Zuzić, dobar dan. Dobar dan. I Ivan Prskalo, dobar dan. Dobar dan. Evo, možemo krenuti od toga kako je došlo do toga da se ovaj susret održi u Rijeci, a jedna, recimo, nazovimo preteča njegova je zapravo već i održana. Znači, u 2016. godini u Rijeci je održana međunarodna konferencija o izvrsnosti u obrazovanju. Tada je došlo oko 300 sudionika iz cijelog svijeta koji su profesori, učitelji, stručnjaci koji su razgovarali o tome što znači izvrsnost u obrazovanju, kako možemo biti bolji, napredniji i kako možemo biti zanimljiviji. Kada su nam pristupili organizatori da bi oni to napravili u Rijeci, mi smo onda zamolili da dodamo komponentu mladih jer smo smatrali da je jako važno da o tome što misle o izvrsnosti i obrazovanju nešto kažu i djeca. I tako je to započelo. I tu našu ideju jako brzo su primili sa puno entuzijazma u gradu Rijeci, znači gradonačelnik, kabinet gradonačelnika, oni su pozvali svoje gradove prijatelje. Mi kao škola već dugo godina međunarodnu suradnju ostvarujemo sa niz zemalja i te godine nam je došlo 200 djece iz 7 zemalja svijeta i oni su u ta 4 dana razgovarali o tome šta znači izvrsnost obrazovanja za njih. Zadnji dan tog našeg susreta djeca su nam dali listu 6 stvari koje misle da mi trebamo napraviti, među kojima su bili i da ih inspiriramo da budu oni izvrsni, da traže odgovore na pitanja, da vole učiti, ali su i tako isto tako rekli da žele osobno iskusiti različitost i da žele da imaju jedan dobar i prisan odnos sa nama profesorima. I nakon toga nekako osjećali smo se kao da je naša dužnost da im to osiguramo ponovo i tako da smo onda ove godine, znači, odlučili se napraviti novi rejs. Ga mi sad kraćeno zovemo Rijeka Annual International Youth Summit, na kojem, evo, se nadamo da te njihove zahtjeve od prije 2 godine ćemo ispuniti kroz naš program. Evo, ove godine je nova tema. Je. Ove godine naša tema je kreativnost i mir. Specifično zbog toga što su nam se na ovu našu aktivnost odazvali 194 mladih Palestinaca koji žive u Izraelu. I oni inače sebe smatraju kao nevidljivom populacijom o kojoj mnogi ljudi ne znaju zbog toga što oni žive u suživotu sa Izraelom za razliku od druge grupe Palestinaca s kojima znamo kakva je situacija. I jednostavno mislili smo da je to jedna jako važna tema, baš taj mir i kreativnost, da uključimo u naš događaj. Evo, među domaćinima je i osnovna škola Milan Brozović Cuculić, jedno 40 vaših učenika, među njima su i Daniel i Ivan. Evo, Daniel, što je tebe to zainteresiralo da se prijaviš? Mene je najviše povuklo to što ćemo upoznat nove ljude iz drugih država i povuklo me to sa Palestincima. Onda čuo sam za izlete i razna zajednička događanja i neke projekte i dopalo mi se, pa ajmo probati. Zašto ne probati? Evo, vi već i sudjelujete na neki način u pripremama, što ste već do sada sve radili? Evo, danas smo išli u školu, pripremali smo poklone za tu djecu koja će doći. 4 sata smo ih pakirali. Dakle, vas čeka uzbudljivih zapravo tjedan dana i vjerujem da se veselite. Da. Dakle, od kuda, iz kojih zapravo sve zemalja, evo, će ih Daniel i Ivan imati upoznati svoje vršnjake? Ovako, znači, najveća grupa, već sam spomenula, je ta grupa Palestinaca iz Izraela. Uz njih nam dolazi
po drugu godinu. Naši prijatelji iz Wyominga, iz SAD-a, dolaze nam po drugu godinu iz Kawasakija, iz Japana, iz Neosa, iz Njemačke, iz Niša, Beograda i Novog Sada, iz Srbije. I ja mislim da sam rekla da je to to. Znači, Hrvatska, Srbija, Japan, Njemačka, Amerika i Izrael. Evo, to je to. Da jeste, dakle, rekli smo, osim učenika osnovne škole iz Kastva, mm-hmm, sudjelovat će još desetak riječkih osnovnih i srednjih škola. Hoće. 10 riječkih osnovnih i srednjih i također će nam se na dan panela 11.7. pridružiti škola iz Lokva, te dvije škole iz Labina. Iz Pazina, pardon. Evo, znači, sve ukupno koliko stiže inozemnih gostiju? Gostiju inozemnih 320. Znači, njih je baš 320 plus... Da, to je znači sa djecom i sa odraslima. Sa pratnjom. Da. I gdje će oni biti smješteni? A 230 bi bilo samo djeca. Samo djeca. Da. Di su smješteni? Ivan Goran Kovačić, studentsko naselje, i puno im zahvaljujemo za njihovu strpljivost, ali također i zahvaljujemo njihovim studentima koji su se zbog nas morali premjestiti na neke druge smještaje, tako da evo radite to za mir, tako da puno vam hvala za to. Evo, u tih tjedan dana što će se evo ukratko sve održati? Mm-hmm. Znači, nekako imamo tri etape. Prva etapa su dva dana radionica. Jedan dan je tema kreativnost, druga tema je mir. Neki primjeri, recimo, radit ćemo haiku poeziju na tri jezika i tri pisma, s obzirom da imamo i Japance, i Srbe, i Palestinu, koje znači na arapskom, će pisati. Imat ćemo radionicu izrade sapuna, imat ćemo video... Radit će vide djeca, doći će nam iz Centra za mir Katarina Kruhonja, koja će isto tako odraditi jednu radionicu o nenasilju. Stvarno, evo, 35 različitih radionica od kojih će djeca moći birati, od crtanja, ljepljenja, rezanja, glume, matematike, geografije, stvarno, evo, širok spektar, ali sve kroz kreativnost. Znači, neće biti oni standardni neki satovi nečega kao što su inače u školi. Dakle, ne kažem da je to loše, ali bit će drugačije. Ovo će ipak biti malo zabavnije tako i nije je, u školi, što je jako bitno. Da. Daniel, evo, koje si ti radionice izabrao? Jesi ih već izabrao ili ćeš se tek odlučiti? Jesam, već sam ih izabrao. To su uglavnom sportske radionice i tehničke. To ćemo, na primjer, imamo utrku s dronovima. To mi se svidjelo, još nisam napravio, pa sam išao. Želiš probat. Ivan, ti nisi, recimo, poželio ovu haiku radionicu. Nije te privukla. Evo, koga se ti najviše možda želiš, veseliš upoznat? Pa ne znam, Japance možda. Nisi imao prilike se susret sa vršnjacima iz Japana, malo razmijeniti iskustva. Evo, što se tiče predavača, tko su predavači? Znači, na tu prvu etapu predavači će nam biti različiti članovi udruga, znači recimo Happy Things Academy, to je glumačka udruga, Pariter će također održati jednu radionicu. Tu su profesori sa tehničkog iz tehničke škole srednje, kojima puno zahvaljujemo što su nam ustupili svoj prostor drugi dan. Također prirodoslovna grafička škola koja će voditi novinarsku grupu. Profesori osnovne škole Milan Brozović, voditeljica Lijada za darovitu djecu iz Rijeke. Znači, stvarno, evo, jako puno ljudi za koje mi znamo da su kreativni. Relax Kids Rijeka se uključio. Naša Marijana Vargić sa umjetnim radionicama. Evo, stvarno, baš jako puno različitih ljudi za koje znamo da kvalitetno rade, da su kreativni i da imaju onaj pristup djeci koji mi želimo za naše goste. Evo, gosti će biti jedno 30 institucija u Rijeci i okolici. Da. Koje su to? Ne moramo ih imenovati, ali vjerujem kulturne. Ali... Da, znači imamo svega. Prvo bi istakla Dom mladih, koji je i u samoj organizaciji stvarno odradio veliki dio posla. Oni će se uključiti oba dva dana sa posjetama, gdje će biti stvarno različitih aktivnosti za djecu, vrlo zabavnih i kreativnih, kako oni inače i rade. Znači, i tu je i kazalište i knjižnica, astronomski centar, Rijeka sport sa stadionom Kantrida, stvarno široko. Znači, imamo i sport i tehniku CTK na Školjiću. Stvarno široko će biti ta područja, ali stvarno, mislim, muzeji, prirodoslovni, povijesni, umjetnost.
Dakle, svega će biti. I možda da još spomenem sportske klubove, i judo klub Rijeka, i vaterpolo, i ronilački klub Marko Polo. Stvarno, baš svih koje smo pitali su nam se odazvali i jako smo sretni zbog toga. Evo, Daniel, da si ti mogao odlučivati, gdje bi ti odveo goste? Pa, u Rijeci i okolici, šta bi im volio pokazati? O crkvu Svetog Vida. Onda odveo bih i na Korzo da vide to glavno šetalište. Onda bi možda bi čak i proširio do Kastva, jer tamo isto imamo. Ipak je baš Kastav. Eto, lokal patriota. Dakle, službeni jezik je engleski. Kako stojiš sa engleskim? Pa eto, učim ga 7 godina, valjda ga znam nešto. Ovo će biti zapravo jedinstvena prilika da ga isprobaš, ili tako? Znači, u ponedjeljak je otvaranje, kad tako sve to je. Počinje? Znači, u ponedjeljak u 19 sati na Trsarskoj gradini imamo svečano otvorenje. Veselimo se, iako znači, naša velika izraelska grupa tek dolazi na večer, ali još uvijek nam je drago da će nam se pridružiti svi ovi drugi stranci, međunarodni gosti i naši gosti iz Rijeke. I evo, ukoliko neko želi se pridružiti, slobodno može mogu se doći. Tako. Tu su izleti. Vjerujem da je vas i to privuklo. Gdje ćete na izlete? Ići ćemo na izlet u Pulu i na Platak. To je isto da jedan dio koji me privukao. Evo, ponedjeljak, koje su vam obaveze u ponedjeljak? Jel znaš već što morate? Ili to je daleko to? Samo otvorenje. Evo, vjerujem da se veselite i da će ovo biti ljeto koje ćete zaista provesti ili tako malo drugačije i nadam se da ćete upoznati nove prijatelje s kojima ćete se možda i kasnije susretati. Evo, hvala vam što ste došli, stvarno jedna hvala zanimljiva vama. Manifestacija. Evo. I znači i turistički vjerujem vrijedna uz ostalo. Je. Ja se evo zahvaljujem i vama što ste prepoznali ovaj naš događaj da ljudi čuju. Još jednom bi se evo stvarno zahvalila gradu Rijeci na njihovoj potpori. Bez njih, znači za našu djecu je potpuno besplatno i stvarno im puno zahvaljujemo. Imamo tu i puno drugih sponzora, grad Rijeka, Dom mladih i stvarno cijela zajednica se uključila u ovo i nadam se da će svi uživati. I da će na kraju krajeva i njima biti jako lijepo u Rijeci i da će se poželjeti vratiti. Hvala vam na dolasku i dobro se provedite i budite odlični domaćini. Hvala.